Kako tradicionalni kulinarski recepti Lijepe naše ne bi pali u zaborav, vrlo su važne gastronomske manifestacije i izložbe, poput one nedavno održane u Velikoj Gorici. Naime, na već tradicionalnom 16. gastro Turopolja, mnogobrojni su posjetitelji uz raznovrstan program bili u prigodi kušati najrazličitija autohtona jela turopoljskog kraja te najfinije delicije poznatih velikogoričkih restorana. Vrijedni organizatori, Udruženje obrtnika Velike Gorice i Turistička zajednica Velike Gorice iznimno su zadovoljni prikazanim programom te ovogodišnjim odazivom posjetitelja. Svaka manifestacija koja je vezana za obrtništvo i gdje vrijedni obrtnici mogu pokazati svoje znanje, uratke, vještine je veoma važna za njih. U krajnjem slučaju tu su i u kontaktu sa svojim kupcima. 16. gastro Turopolja trajao je tjedan dana, a napravljen je i jedan organizacijski iskorak. Nova lokacija za središnje događanje pod nazivom Nedjeljni turopoljski ručak. Ovaj gastro počeo je već 10. listopada, znači traje cijeli tjedan i to po našim poznatim velikogoričkom restoranima. Gastro iz godine u godinu sve više raste, evo ove godine je novost ta što smo promijenili lokaciju. Uvjerili smo se kako pozitivna energija ovog događanja nadilazi okvire gastronomije i Turopolja. I ove godine imamo naše drage goste, prijateljsko udruženje obrtnika Korčula Lastovo, jer gastro Turopolja je nezamisliv bez mediteranskih specijaliteta. Imamo također i goste iz Slovenije, to je obmoćna obrtnička komora Krško, koja je ove godine naglasak stavila na svoja vina. Moram istaknuti i našu udrugu vinogradara i vinara Gros, koji će se isto predstaviti svojim vinima. Imamo također i mnogobrojne OPG-ove, ne samo iz Gorice i šire okolice, nego i iz ostalih županija. Tu su i naši pčelari i imamo i bogati kulturno-zabavni program. Spomenimo i iznimno važnu suradnju s mladima. Imamo tu, kao i svake godine, učenike srednje strukovne škole, imamo i djecu iz dječjeg vrtića Ciciban, dakle već djeca predškolskog uzrasta mogu u svojim radionicama iskazati svoje kreativnosti vezane uz kuhinju. Prisutni su o gastro Turopolja imali isključivo riječi hvale. Prekrasna manifestacija koja promovira tradiciju, koja promovira stara jela i brendira kako Veliku Goricu, tako onda i Zagrebačku županiju kao gastro destinaciju. Svaka ovakva manifestacija kao i sajmovi gdje se oni pojavljuju je nešto što u otežanim uvjetima poslovanja, posebno obrtnika koji su zapravo mali poduzetnici, im pomaže da se promoviraju i zapravo kroz ovakve manifestacije u svoje objekte privuku potrošača. Puno znači promocija obrtništva, znači uglavnom smo mi mali obrtnici koji nemamo možda mogućnosti toliko marketinški biti prisutni u medijima, tako da svako prisustvo na ovakve neke manifestacije, posebno ugostiteljima i našim proizvođačima unikatnih suvenira je zapravo dobro došlo. Stari, već pomalo zaboravljeni kulinarski specijaliteti ponovno su zaživjeli, na trenutak vratili kotač vremena u prošlost i podsjetili nas na zdravu, raznovrsnu domaću hranu. Bilo je uistinu bezbroj zanimljivih gastrokombinacija. Mnogobrojni su posjetitelji uz raznovrstan program bili u prigodi isprobati najfinija jela poznatih velikogoričkih restorana, ali i mediteranske delicije ugostitelja otoka, jadranskih bisera, Korčule i Lastova. Riblje specijalitete, znači sardelje, stalju ribu, vino, tako da kolače, to je povijesta Umbrija naša koja je najtradicionalnija, izvorna sa otoka Korčule. Promoviramo i struku prije svega i grad Veliku Goricu i gastronomiju u cjelini. Mi smo ovdje primijenili jedan dio ponude od čvaraka, suhomesnatih naših domaćih proizvoda, onda imamo rižoto od piletine i vrganja, imamo bele žgance, imamo štrukle, imamo veprov gulaš, imamo vratinu s mlincima, odreza grof. Najpoznatija hrvatska baklava koju sam osobno stvorio ja i s kojim se ponosim
i osim toga imamo tursku, grčku baklavu, kremšnitu. Mi sudjelujemo po 16. put na gastro Turopolja. To znači da smo mi od samog početka ovdje i jako smo sretni rad od toga jer prezentiramo čistu turopoljsku hranu. Za danas smo pripremili turopoljski gulaš, vratinu mariniranu u finom umaku sa domaćim lulekima, krvavice sa kiselim zeljem i ričet sa povrćem. Za nas to jako mnogo znači. Podiže se kultura vina i podiže se znači cijeli kraj, cijela Velika Gorica, Turopolje i Vukomeričke Gorice. Gusku sa domaćim lincima, paprika šozeca također sa domaćim krpicama, štrukle s tropom, bijeli žganci krumpirovi isto sa tropom i jetrica sa pireom i zapečene palačinke sa sirom. U ponudi je bilo i jela internacionalnih kuhinja. Pice klasične, sir šunka miješana, 4 sira i imamo enčilade sa junetinom, piletinom, meksička riža i paelja. Na 16. gastru Turopolja sudjelovanjem u natjecanju u pripremi kotlovine obrtnici različitih struka podržali su svoje kolege obrtnike ugostitelje. Došli smo ovdje, znači ceh frizera, kozmetičara i pedikera, da podržimo obrtničku komoru grada Velike Gorice koja je jedan od organizatora, znači gastra Turopolja 2017. godine. Jako nam je zabavno, to nam je zapravo team building. Doznali smo dijelić tajne pripreme pobjedničke kotlovine. Tajnama bi se moglo, ipak to je, bit svega je u društvu, znači društvo kad je vrlo kvalitetno, a to je jedna zajednica onak koja se drži na okupu i onda može određene stvari odraditi onak kak treba. Posjetitelji su bili u prigodi kušati domaća autohtona jela pripremljena sa današnjim namirnicama, ali prema starim receptima. Ovdje je uistinu bilo za svakoga ponešto. Pečenje u umaku sa njokama, jako fino. Super. Super, ništa ne nedostaje u Turopolju, svega ima. Jeo sam pečenca od turopoljskog pajceka. Mi kao pravi turopoljci najviše volimo takve stvari, ono konkretnoga neke posege mištek i da vidite kako je to fino. Svi lijepo uživamo, jedemo, lijepo vrijeme, glazba, upoznamo puno ljudi. Već par godina dolazim i uvijek mi je lijepo. Znam da je gužva. I uvijek čekam u redovima, ali to mi nije ništa teško jer ovako jedno druženje kompletno cijelog grada. Nakon svega, zaključak je jednostavan. Važnost događanja poput tradicionalnog gastro Turopolja je neupitna. Čuvaju tradiciju i neka stara, već pomalo zaboravljena jela za neke buduće generacije. Organizatori i sudionici 16. gastra Turopolja još jednom su dokazali kako je hrana nezaobilazna u našoj svakodnevici, ali i vrlo važan segment bogate tradicije hrvatske povijesti. Vidimo se na sljedećem gastru Turopolja u Velikoj Gorici.